estonskog trenutačnog vodećeg kluba u poretku njihovog prvenstva, a znate da ove sjeverne države u Europi često igraju unutar jedne kalendarske godine, pa je tako eto u estonskom prvenstvu odigrano čak 21 prvenstveno kolo, dok Osječani u nekom novom ruhu kreću u novu sezonu. Za ovo doba godine idealni vremenski uvjeti za odigrati utakmicu. Sjena je već pala u potpunosti na Opus Arenu, kakvih 25 stupnjeva je u zraku s tendencijom temperaturnog pada. Eto toliko za ovaj kratki uvod. Idemo odraditi jedan promidžbeni blok, pa ćemo se onda posvetiti sastavima jedne i druge momčadi. Vraćamo se u pravom trenutku natrag na Opus Arenu. Izašli su nam igrači Osijeka i Levadije iz Talina uz taktove debelog predsjednika, kao što smo već navikli na Opus Areni od prošle sezone, otkako se osječke utakmice igraju na ovom novom modernom stadionu. Osijek ulazi u novu sezonu s nekoliko promjena, prije svega onom na trenerskoj klupi. Tu je zasio prvi Talijan u povijesti slavonskog prvoligaša Federico Copitelli, a ima i tu nekoliko promjena unutar samoga sastava. Iako do duše treba priznati da Osječani nisu sva svoja pojačanja ili prinove, nazovite ih kako hoćete, odmah ubacili u prvih 11 za ovaj dvoboj. U kadru Vedran Jugović, najiskusniji na terenu, kapetan momčadi, Nikola Čavlina, novo pridošli igrač, veliko pojačanje između vratnica u Osijeku. Pa ćemo se uskoro moći posvetiti sastavima jedne i druge momčadi. Osječani koji su putem prvenstvenog plasmana izborili Europu nakon osvojenog četvrtog mjesta u HNL-u, žele nakon nekoliko sezona ranih posrtanja u Europi ipak napraviti određeni iskorak. Čavlina, Mkrčan, Neašmić, Jugović, Mjerez, Soldo, Jurišić, Jelenić, Matković, Gedeš i Pušić. To je početna 11-orka kod trenera Copitellija. Ovako bi to trebalo izgledati s Mjerezom i Matkovićem u napadu, tandem koji je izgledao odlično u završnici prošle sezone. Pravdu će dijeliti danski suci. Glavni sudac je Jakob Karlsen, pomagat će mu Viktor Skite i Martin Markus. Inače, evo, Jakobu Karlsenu je ovo druga utakmica u karijeri koju sudi u evropskim natjecanjima. Prvu je imao nedavno u prvom kvalifikacijskom kolu za konferencijsku ligu na utakmici između Veleža i Intera iz Andore, pa eto, nakon Mostara preselio se do Osijeka u idućem kolu. Što se tiče Levadije i Stalina, ovako bi to trebalo izgledati. Valner na golu, tu su još Eitor, Petson, Tur, Felicio, Jakovljev, Ainsalu, Mavretić, Musaba, Fomba i Joao Pedro. Evo ovako piše 5-4-1, međutim upućeni nam kažu da će to više biti 3-4-3, da je tu trener Kuro Torres, koji ima iskustva i vođenja ekipa u HNL-u, ipak pokušao nešto malo sakriti od svog kolege na drugoj strani. Inače, evo, Osječani su napravili tu trenersku promjenu koja je bila najzvučnija uoči samog početka sezone. Mladi Federico Copitelli vodi svoju prvu seniorsku utakmicu. Trener koji je 15 godina iskustva skupio u omladinskim kategorijama u raznim talijanskim klubovima, a došao je iz Lečea. Sam je najavio da će tek ove prve utakmice protiv Levadije, koje se obje igraju uoči početka Supersport HNL-a, pokazati gdje se trenutačno nalazi ovaj novi Osijek pod njegovim vodstvom. S druge strane, Levadija izuzetno nezgodan protivnik i sam trener Copitelli je rekao možda od svih onih ponuđenih koji je imao Osijek i najgori u ovoj fazi, s obzirom da Levadija ima sezonu iz snova, 21 prvenstveno kolo, 16 pobjeda, 4 remija i svega jedan poraz uz nedavno osvojenu i titulu Kupa Estonije. Pa se tako i evo titula prvaka Estonije smiješi Levadiji nakon 3 godine čekanja. 2021. posljednji puta je Levadija osvojila naslov Estonije. Sve je spremno za sam početak dvoboja. Gosti sa hladnog sjevera imaju prvi napad i početni udarac. Izvešće Mihael Ainsalu. Počela je, dakle, još jedna evropska nogometna kampanja nogometnog kluba Osijek.
Evo 15. ukupno, a 8. u nizu za Osjećane. Odmah se vratila lopta u posljednju liniju. Dobar pritisak Osjećana. Neće tu biti sviran prekršaj. Međutim, ovladali su posjedom Osjećani. Gura loptu na stranu prema Pušiću Darko Neašmić. Međutim, prejak pas je bio prema Petru Pušiću. U dosadašnjoj bogatoj osječkoj povijesti svega jedan trener stranac do dolaska Federica Kopitelija. To je bio Austrijanac René Poms. Znate njegovu priču u Osijeku, nije to bilo tako davno. Došao kao pomoćnik Nenada Bjelica, a nakon odlaska Bjelica je ostao sam, preuzeo kormilo osječkog prvoligaša. Aut za Estonce na veliko negodovanje Petra Pušića. Vratit će loptu u igru Rasmus Petson, jedan od iskusnijih na travnjaku kod gostiju i kapetan ekipe. Šalje dugu loptu naprijed Renan Gedeš. Pušić. Ostao bez lopte Pušić. Tur vraća na sigurno do Burame Fombe, početnih 11 kod Levadije s dosta stranaca. A na klupi su u pravilu ostali sve Estonci. Najistureniji igrač u napadu, naravno, Ramon Mjerez, koji večeras upisuje 150. službeni nastup u osječkom dresu. A od tih 150 utakmica, za sada je 60 puta uvelike razveselio navijače Osijeka sa svojim pogocima. Lopta predana točno u noge Darku Neašmiću i bježi po ljevome krilu Matković. Matković pada i danski sudac pokazuje samo gol out. Matković je bio u duelu sa Brazilcem Eitorom. Nedovoljno za prekršaj po kriteriju sudca Jakoba Karlsena. Dobar klizeći start Stjope Mkrčana, koji je kod novog trenera pronašao mjesto u početnih 11. U prošloj polusezoni Armenac nije bio čest izbor kod sad već bivšeg trenera Zorana Zekića za početnih 11. Svega dvije utakmice u polusezoni u prvih 11. Ostalo sve mrvice s klupe. Dirao je tu loptu Gedeš, a ona na kraju odlazi u ruke Nikole Čavline. Eitor odnosi loptu aut ispred Matkovića. Pokušao je to Matković brzo izvesti, međutim ostavit će loptu za Roka Jurišića. Kuro Torres prije, a sad već gotovo 6 godina, bio je trener u HNL-u. Kratkih, ali slatkih 6 utakmica bio je na klupi nogometnog kluba Istre. I zanimljivo, bio je trener Ramonu Mjerezu. Ono što se također može reći, eto, u svojoj posljednjoj utakmici u HNL-u igrao je upravo protiv Osijeka i Mjerez je tada bio strijelac protiv Osijeka. 1-1 završio je taj dvoboj. Izlazi Matković prema Eitoru. Eitor miran dalje prema Fombi. I ide to unatrag do Valnera na golu. Nije to bilo odveć kvalitetno ispucavanje Valnera, ali dobit će novu priliku za igru nogom estonski vratar. Inače, paralelno s ovom utakmicom na Max Sportu 1 Rijeka igra u gostima kod Korvinula iz Rumunjske. A od 21 sat kreće i u svoju europsku kampanju Hajduk protiv kluba s Farskih otoka, HS Toršavna.
Lopta točno Jugoviću u noge. Jugović za Jurišića. Jurišić povučen i odmah tu ide u bilježnicu Joao Pedro. Šesta minuta. Bez pogovora odmah je danski sudac pokazao prvi žuti na utakmici. Stekao je par koraka prednosti. Jurišić otvorio mu se koridor da krene naprijed i Pedro je odlučio napraviti prekršaj koji neće tolerirati danski sudac. Nea Šmić izvodi ovaj slobodni udarac, vraća loptu unatrag do debitanta Luke Jelenića. I u zaleđu je Vedran Jugović. Eto, koliko je stariji od ostatka ekipe Jugović, toliko je bio sada u zaleđu. Dakle, uvjerljivo lak posao za pomoćnog suca. Inače, Osijek u ovu sezonu ulazi s vrlo mladom ekipom. Dosta je tu bilo promjena, pogotovo po pitanju odlazaka u ovom ljetnom prijelaznom roku. Gržan, Brlek, Bralić, Drambaje, Valmaši, Čokaj, Barešić. Uz to da se očekuje i odlazak Kristijana Lovrića, na kojeg se ne računa više. Dakle, u potpunosti neka nova ekipa se našla u slačionici, ali dobro, to nije ni toliko rijedak slučaj, to je standardno svakoga ljeta u većini klubova. Dobar pritisak na Joao Pedra, ali aut je za Estonce. Ostao je tamo zaboravljen u sredini. Jedan igrač Levadije i evo pogotka 1-0. Eto, jedan hladan tuš u toplo ljetno predvečerje priredio je Joan Jakovljev. Levadija vodi 1-0. Gori početak nisu mogli poželjeti Osjećani u novu europsku sezonu. Idemo ispratiti još jednom ovu situaciju. Ostao je tu zaboravljen sam kao duh u sredini. Felipe Felicio, njemu je išao ovaj aut. Lopta se odbila Čavlini. Točno na nogu Jakovljevu. Eto jedna zaista nespretna obrambena reakcija kod ovog auta. Od prvog pa do zadnjeg. I to su Estonci iskoristili. Čavlina šalje loptu naprijed, Mjerez se tu bori. Mjerez se izborio za loptu. Mjerez! 1-1, Ramon Mjerez, ekspresan povratak Osjećana. Tko će drugi povući kada najviše Osijeku treba, to će Argentinac Ramon El Toro Mjerez. Tražili su Estonci prekršaj Mjereza. Ali danski sudac je ostao njem na te proteste. Ovdje je sve čisto po pitanju zaleđa. Otišao je tu u prazno Burama Fomba. I Mjerez je iskoristio ovaj poklon. Najvrijedniji igrač kojeg trenutačno imaju Osjećani u svom sastavu, Ramon Mjerez, najvrijedniji eksponat u izlogu za potencijalni transfer. Onoga dana kada napusti hrvatski nogomet i Osijek, bit će to veliki gubitak definitivno za našu ligu, ali i za sam Osijek. Pa eto, rekao smo ranije da je on bio igrač koji je za momčad Kura Toresa postigao posljednji pogodak u HNL-u, a eto i prvi je koji je zabio ekipi Kura Toresa na povratku u Hrvatsku.
Dva udarca, dva gola u ovih prvih 10 minuta susreta. Pritišće ponovno Ramon Mjerez, ne da tu previše prostora posljednjoj estonskoj liniji. Pomogao mu je tamo i Jugović. Izašla je lopta u aut. Nekako je suđeno da, evo i drugu sezonu na otvaranju Opus Arene, Ramon Mjerez bude taj koji zabija prvi pogodak za Osijek. Aut za Osijek. Soldo. Još jedan debitant uz Jelenića. Soldo stigao iz Dinama nakon što je odradio prošlu sezonu na posudbi u Gorici. Ide dijagonala prema Matkoviću. Stigao je to mladi Anton Matković. Jurišić. Jurišić u sredinu. Pušić je pokušao odmah iz prve. Jugović se tu bori. Jugović je uzeo loptu. Nejašmić dolazi iz drugog plana i Nejašmić šalje loptu u golaut. Neće ići na ispucavanje gosti iz Estonije. Pokušat će od noge do noge iznijeti loptu, međutim samo do Nejašmića. Puštena je prednost, Nejašmić je tu bio dobio po nogama. Mkrčan, Nejašmić. Zaljuljao je dvojicu čuvara Darko Nejašmić, a onda izbacio loptu u aut. Soldo. Pokušava Soldo proći dalje, ali tamo je u zelenoj gužvi ostao bez lopte u nogama. Petson. Ide lopta na stranu. Ovaj puta Čavlina sigurno hvata loptu ruke. To je bio Jovan Jakovljev. Strijelac tog prvog pogotka na utakmici. Inače, igrač koji je većinu karijere proveo u Estoniji i nešto sitno igrao u nižim ligama u Španjolskoj. Ide lopta prema Jugoviću, otvara se prostor Jurišiću. Jurišić hita naprijed, Jurišiću bacuje u sredinu i šalje fomba loptu u korner. Još jednom gledamo taj ubačaj Jurišića i Fombu koji izbacuje loptu u korner nakon što je on bio taj koji je pogriješio prilikom pogotka Ramona Mjereza od prije svega par minuta. Pušić će izvesti korner. Naravno, glavna meta je Ramon Mjerez, a pogođen je Karl Valner, odnosno njegova šaka. Out za Levadiju. Logično je da su Osjećani ostali dosta visoko. I uspjeli su odmah vladati posjedom. Jurišić. Pušić vraća natrag do Luke Jelenića, koji se ovog ljeta spustio nizvodno ni zdravu. Varaždin je zamijenio Osijekom. Jugović. Jugović prema Gedešu koji se digao visoko na desnoj strani. Gedeš prema Mjerezu, Mjerez glavom preko gola. Sve počinje i završava od Ramona Mjereza u osječkim napadima.
Kutur. Završio na travnja Kutur. Dobio je Edgar Tur po nogama. Oh, fino ga je tu nagazio Jurišić i dobro je prošao. Što je dosuđen samo prekršaj, što danski sudac se nije odmah hvatao za džep. Ali evo još jednog zaboravljenog estonskog igrača, međutim pobjegao je prerano Jakovljev. Osić koji obrani. U posljednji trenutak iskočio je tamo Jelenić da bi Jakovljev ostao u zaleđu. Tur. Žao Pedro napada Jurišića. Pritišću Estonci. Jurišić čak ušao u sredinu. Ide Roko Jurišić zaustavljen na kraju. Ipak će se vratiti prekršaj Osjećanima. Napravio je prekršaj Til Mavretić. Inače Slovenac. Renan Gedeš već hita po toj desnoj strani osječkog napada. Gedeš kratku u sredinu za Soldu. Soldo je ostao bez lopte. Na kraju Marko Soldo. Nejašmić presjekao ovo ispucavanje u prostor prema Jugoviću. Nesporazum na relaciji Nejašmić-Jugović. Edgar Tur vraća natrag do Eitora. Evo velike pogreške i nove prilike za Mjereza. Mjerez u mat poziciji, 2-1! 2-1 vodi Osijek. Ramon El Toro Mjerez! Kakva dobrodošla pogreška Estonaca! Ajmo još jednom ispratiti ovu situaciju. Kakva pogreška. Ko će nam drugi pomoći u nevolji nego susjedi Slovenci. Til Mavretić predaje loptu direktno Ramonu Mjerezu u noge. I to je 2-1. Eto ga, krenulo je loše tamo u 8. minuti, međutim još nije ni 20. istekla, već je Osijek okrenuo na 2-1. Skandira sada otprilike napola ispunjena Opus Arena Ramonu Mjerezu. Ovaj puta Mavretić precizno dodaje loptu lijevo od sebe. A prema njemu je šalje Riči Musaba. Musaba unatrag do Fombe. Valner. Evo nam i statistike udaraca. 3-2 za Osijek. Sva tri je uputio Ramon Mjereza. Evo mu sada možda i prilike za četvrti. Odbila se lopta do Matkovića. Matković i dalje. Matković pada ništa. Dosta ovako dobro došlih, neočekivanih pogrešaka Estonaca na vlastitoj polovici. Samo šteta što ova nije iskorištena. Pokušao je tu ispucati vratar Levadije, međutim lopta se odbila do Mjereza i onda Matkovića u konačnici koji to nije uspio realizirati. Prekršaj Nejašmića.
Ejtor. Diže loptu naprijed Ejtor, to je prejako za Felipea Felicia. Inače, evo, kapitulirala je Levadija dva puta u ovih prvih 20 minuta igre. Zanimljivo, 4 utakmice do ove u nizu. Estonci nisu primili pogodak. 2 u prvenstvu i 2 protiv litavskog Šiauliaja, kojeg su prošli igrači Levadije u prvom kvalifikacijskom kolu. 2:0 u Litvi, pogodcima Musabe i Felicia i nakon remija bez pogodaka u Talinu. Srušen Matković, prekršaja nema. Uz bolan krik, Darko Nejašmić završio je na travnjaku, ali vrlo brzo je ustao na noge. Pomogao mu je Felipe Felicio i to je bila njegova najkonkretnija situacija koju je imao u dosadašnjem tijeku utakmice. Uz naravno onaj bijeg kod izvođenja auta, nakon kojeg je Levadija i zabila pogodak. Posjed blago na strani Estonaca, a ovdje je po nogama dobio Soldo. Još jednom te situacije dobio je Soldo po nogama od Mavretića. Ali eto, nastavit će dalje Soldo, koji je nedavno uplovio i u bračne vode. Vraća se lopta do Valnera. Ispucava to Valner prema Jurišiću. Jurišić samo do Ričija Musabe. Teška lopta Musabe prema Edgaru Turu. Daće ipak prekršaj danski sudac Nejašmiću. Dvoumio se prvo hoće li pustiti prednost ili ne. Jelenić. Gedeš, Pušić, pa ponovno ide lopta unatrag do Jelenića. Mkrčan. Nejašmić za Jurišića. Bježi lopta Jurišiću u aut. Solidnu polusezonu imao je Roko Jurišić na proljeće. Skrenuo je pažnju na sebe nakon što se vratio u Hrvatsku ligu. João Pedro pokušava promijeniti stranu. Uspio je na kraju. Međutim, zatvorili su to Osjećani. Ainsalu. Jakovljev. I ostaje bez lopte. Međutim, nastavlja se dalje napad Levadije. João Pedro. Pokušaj guranje lopte tamo u gužvu koji nije prošao. Soldo. Okomito prema Pušiću. Dobar izlazak Osjećana. Jurišić za Mjereza. Matković je lijevo. Uspjeli su se Estonci u međuvremenu posložiti u obrani. Soldo hita po desnoj strani. Prati ga tamo Rasmus Petson. Uspio je to Soldo na kraju i gurnuti natrag do Gedeša. Međutim, obranili su se Estonci.
Duga lopta na Ramona Mijereza. Mijerez. Uspio se Mijerez osloboditi čuvara. Mijerez! Hat-trick Ramona Mijereza! Jak, snažan, kao bik Ramon Mijerez. Pokazao je to još jednom. Kakva simultanka Argentinca na Opus Areni. Još jednom gledamo, duga lopta na Mijereza. Mijerez u duelu s Eitorom, eto jedan argentinsko-brazilski okršaj, kraj Drave, odlazi na stranu Argentinca Mijereza. Niti pola sata nije trebalo Ramonu Mijerezu. Za hat-trick. Čavlina šalje loptu na Mijereza. Prava napast za Estonce. Ostala je lopta u igri. Žao Pedro, neće proći kroz trojicu, osjećano. Oštar start Stjope Mkrčana, pokosio je Mavretića i zarađuje žuti karton Armenac. Zaista opasan i oštar start Osijekovog stopera. Nastavili su Estonci s igrom dalje. Pušić će tu pokušati zatvoriti. Evo nešto prostora. Ainsalu. Ainsalu gađa. Čavlina odbija tu loptu. Zadnji puta kad ju je tako odbio, nije dobro završilo za Osijek. Jakovljev, Jakovljev prema Felisiju, koji neće imati te sreće da stigne do te lopte. Jurišić čisti. A za svaki slučaj, tu je još i Jelenić koji je dobio po nogama, pa je slobodni udarac za Osijek. Još jednom gledamo udarac Mihela Ainsalua, 28-godišnjeg veznjaka. Inače, od svih igrača u prvih 11 Levadije, taj je najviše svijeta vidio u svojoj karijeri. Danska, Nizozemska, Ukrajina i Estonija. Što se tiče klubova u kojim je državama nastupao. Pola sata igre za nama je u Osijeku. Mijerez 3, Levadija 1. Prejaka lopta koja ide u aut. Podsjetit ću još jednom, paralelno s ovom utakmicom na Max Sportu 1 igra Rijeka u Rumunjskoj protiv Corvinula u drugom kolu kvalifikacija za Evropsku ligu. 0-0 je još uvijek rezultat, 75. minuta se tamo igra. A od 21 sat možete gledati na Max Sportu 1 i Hajduk, koji će krenuti sa svojom utakmicom konferencijske lige, odnosno drugog kola kvalifikacija za konferencijsku ligu.
Jugović iza leđa Matkoviću. Ali uspije to Matković na kraju blokirati. I ulovit će Valner loptu u ruke. Jakovljev. Musaba. Musaba točno Jurišić u noge koji je jako dobro pročitao gdje će ići ta lopta. Hita Jurišić naprijed. Ima Matkovića lijevo koji će ući u sredinu. Nije prošla lopta prema Matkoviću. Na kraju cijele priče. Goal out. Oblio je hladan znoj Kopitelija u prvih par minuta ovoga dvoboja, međutim lakše se diše kad je Ramon Mieres tu. A evo još jedne oduzete lopte Osjećana. Gedeš nije uspio gurnuti prema naprijed, kraj Mavretića. Neće se ovdje svirati prekršaj nad Jakovljevom, već će se pustiti igra dalje, s obzirom da je lopta ostala kod Estonaca u nogama. A Jakovljev se u međuvremenu pridigao na noge. Fomba. Vraća natrag do Valnera. Inače, treba napomenuti, ovo je jedan dobar trenutak, zgodan, i da je ovo, povijesno gledajući, ukupno 50. utakmica okrugla Osijeka u evropskim natjecanjima. Eto, traži se večeras i 24. pobjeda. Eto, tih 50 utakmica u Europi, ovo je 11. u kvalifikacijama za konferencijsku ligu. João Pedro ulazi na lijevu nogu, gađa i pogađa u blok. Matković, Matković prolazi, evo situacija sada 2-1, ali zapela je lopta Matkoviću. Jugović odmah vidi Mjereza na kontrastrani. Šteta, vratili su se Estonci, međutim nastavlja se dalje napad. Gedeš je u 16, Gedeš gađa i ušla je! Ušla je! 4-1 vodi Osijek! Bilo iz kategorije kud puklo da puklo, a sjelo je u mrežu. Ode Osijek na ogromnu prednost. Sve je čisto ovdje, lopta na Mjereza. Eto, kad ne zabija, onda Mjerez asistira. Gedeš opalio desnom. Katastrofalna reakcija Karla Valnera na golu Levadije. Eto, prvi puta zabija u dresu Osijeka Gedeš, a ova proslava vam dovoljno govori. Čestitamo Gedešu i na privatnom planu. 35. minuta dvoboja, 4-1. Još 10 minuta do kraja prvog poluvremena utakmice Osijeka i Levadije. Prodao je sada tu Soldi Musaba tunel, međutim ništa se tu konkretno nije uspjelo dogoditi iz toga. Felicio završava na travnjaku. Mkrčan odmah pruža ruku pomirenja. 6-4 što se tiče prekršaja. Onako, ko stariji brat mlađega u prolazu. 2-3 lagana udarca i onda pružanje ruke, nisam ja. Tako je to napravio Stjopa Mkrčan nad Felicijom. Nema prolaska za Musabu kroz dvojicu. Jurišić. Diže Jurišić loptu prema Mjerezu. Mjerez jednom je uspio nadjačati.
Eitora pokušat će još jednom. Nema izgubljene lopte za Eitora. Prekršaj Jurišića nad Joao Pedrom. Ostao je Jurišić ležati na travnjaku, zaustavit će se igra, neće odmah Estonci izvesti aut. Došao je do Jurišića odmah Jakob Karlsen provjeriti je li sve u redu. I ulazi odmah liječnička ekipa Osijeka na teren. Nadamo se da se tu nije ozbiljnije ozlijedio Jurišić, evo gledamo ga dolje, ide lopta prema njemu, ide u skok. Tu ga je nagazio igrač Levadije prilikom pripreme za skok. Prekršaj nije dosuđen, aut je za Levadiju, a nadamo se da će ovi bolovi biti samo privremeni za Roka Jurišića. Izaći će Jurišić s travnjaka u ovim trenucima. Osijek privremeno s igračem manje u 39. minuti. Mavretić za Fombu. Okomito Eitor prema Felisiju nije prošlo. Matković. Jurišić je već natrag na travnjaku. Felipe Felicio uzeo loptu i izgleda dobio udarac u prolasku. Izbacit će Estonci loptu van s obzirom da je ostao ležati na travnjaku Felipe Felicio. Dosta bolno to izgleda za gostujuću devetku. Uf, dobio je on pogležnju od Darka Neašmića. Kako u prolazu nije ga vidio Neašmić s obzirom da mu je Brazilac dolazio iza leđa. A mi gledamo još jednom što je tu sve učinio Ramon Mjerez. Ovo je pogodak za 1-1 na mišiće. A onda Mavretić pokazuje da može biti Božić koncem srpnja u Osijeku. Onda još jednom Mjerez na mišiće. I za kraj Mjerez za Gedeša koji je zabio za trenutačnih 4-1. 5 minuta do isteka 45. Vidjet ćemo kolika će biti sudačka nadoknada. Felipe Felicio izaći će s travnjaka. Kuro Torres, inače ozbiljno igrač koji ime tamo s početka 21. stoljeća u dresu Valencije, daje savjete svojim igračima, pogotovo Joao Pedru. Čini se da će nastaviti dalje Felipe Felicio. Vratio se napadač Levadije na travnjak. Tako da su vrlo brzo Estonci postali ponovno kompletni. Jakovljev ima nešto više prostora. Jakovljev u sredinu, Felicio. Felicio preko gola. Nakon dugo, dugo vremena, evo jednog ulaska
gostiju u Osječki 16-terac, a Felicio još uvijek šepa. Duga lopta prema Mjerezu. Kupi to Mjerezu, odmah gura naprijed prema Matkoviću. Matkoviću 16. Matković i nije uspio pobići Turu. No Tur je taj posljednji koji je dirao loptu, tako da će biti udarac iz kuta. Odmah glavom gura to naprijed Mjerez za Matkovića. A podmetnuo se Tur u posljednji trenutak. Pušić će izvesti i ovaj korner, 43. minuta utakmice. Pušić prema Mjerezu, naravno tamo su dvojica igrača bila uz njega. Ponovno lopta kod Pušića, Pušić na ljevu. Nokautirao je Jakovljeva. Da je gađao to Pušić 10 puta, vjerojatno bi samo jednom pogodio, to si Jakovljev trenutačno misli. Ali dobro, vrlo brzo je ostao na noge. Jelenić vraća loptu do Čavline. Mirno to rješavaju Osječani koji su, moramo reći, u mirnoj fazi utakmice s obzirom kako se raspliće stanje na terenu. Mjerez, dobro gurnuta lopta za Gedeša. Gedeš prema Pušiću, Pušić, evo nove prilike i Nejašmić preko gola. Brzo se Osijek otvorio. Na kraju Darko Nejašmić nije uspio pogoditi okvir gola. Ćemo uskoro kolika će biti sudačka nadoknada. S obzirom da je bilo nekoliko prekida za ukazivanje pomoći u prvom poluvremenu, a i vidjeli smo čak 5 pogodaka. Mavretić. Nudi mu se Felicio. Neće ići lopta na njega, došao i preblizu Joao Pedro. Tako da to mora ići na stranu prema Turu. Hita naprijed Pušić, evo još jedne rupe u estonskoj obrani. Pušić i vratio se Jakovljev. Spriječi ovaj napad Osijeka. Četiri minute sudačke nadoknade piše na semaforu. Matković, Jurišić, Soldo, napravio Soldo prekršaj nad Mavretićem. Evo vidjeli smo to i još jednom.
Mrkrčan najviši u skoku. Pustit će Žao Pedro tu loptu out. Ej, Tora napada Ramon Mirez. Umalo je uspio oduzeti loptu Brazilcu. Ain Salu do Tura. Tur traži napred Felicia, međutim tu je Soldo. Soldo za malo prejaka lopta prema Mjerezu. Neašmić. Neašmić i dalje. Traži rješenje Darko Neašmić. Na kraju uspio provući i svom i tuđem igraču loptu kroz noge. Tražio je tu i indirekt Jugović. Ništa od toga. Ulazimo polagano i u posljednju minutu sudačke nadoknade prvog poluvremena. Osijek ima komotnih lijepih 4-1. Jakovljev napada. Jakovljev u sredinu, međutim tamo gdje je on poslao loptu nije bilo igrača Levadije i već hita Jurišić s druge strane. Jurišić za Matkovića. Matković ima Ejtora ispred sebe. Matković gleda kome će dati u sredinu, na kraju pogodio Ejtora. Završio je tamo Brazilac u vlastitom 16 tercu, držeći se za glavu nakon duela s Matkovićem. Joao Pedro dosta dugo vuče loptu u nogama. Jakovljev. Petson. Joao Pedro. Ponovno prema Jakovljevu, koji je najviše pokazao kod Estonaca u prvom poluvremenu. Ain Salu, Petson, a ponovno Jakovljev prema kojem ide Gedeš. Istekla je i ta četvrta minuta sudačke nadoknade. Čeka se još samo posljednji zvižduk danskog sudca i to se upravo dogodilo. Osijek odlazi na predah s velikom, ogromnom prednošću od 4-1 protiv Levadije. Nije izgledalo dobro na samom početku, vrlo rano su Estonci poveli pogotkom Jakovljeva, međutim onda je Ramon Mirez uzeo stvari u svoje ruke, zabio tri pogotka i asistirao Gedešu za četvrti. Odličan završetak prvog poluvremena za Osijek i eto idemo mi odraditi prve reklame. Ostalo nam je još samo zaključiti prvo poluvrijeme osječke premijere u novoj sezoni u utakmici drugog kola kvalifikacija za konferencijsku ligu. 4-1, što više reći, 7 udaraca Osijeka, 4 u okvir, sva 4 su završila u mreži, bolje Osječani nisu mogli poželjeti. S druge strane, kriminalne pogreške u obrani Levadije donijeli su Osijeku ta 4 pogotka. Eto, toliko što se tiče prvih 45 minuta. Nadamo se da ćemo nastaviti u istom ritmu i u nastavku. A do početka drugog dijela, lijepan pozdrav s Opus Arene. Thank you.
Poštovani gledatelji Max Sporta, još jednom srdačan pozdrav s Opus Arene. U iščekivanju smo početka drugog poluvremena utakmice između Osijeka i Levadije u sklopu drugog kola kvalifikacija za konferencijsku ligu. Lijepe vijesti nakon prvih 45 minuta. Osijek ima ogromnu prednost od 4:1. Hat-trick Ramona Mjereza plus pogodak Renana Gedeša s kojim su Osjećani zacementirali preokret nakon pogotka Jakovljeva odmah na samom startu u 8. minuti dvoboja. Eto, toliko za ovaj kratki uvod. Još uvijek nema Osjećana na travnjaku. Ono što je začuđujuće, čak nema ni igrača koji se zagrijavaju. Trenutačno su ovdje na terenu jedino gosti iz Estonije. Pa ćemo vidjeti hoće li uopće što god mijenjati. Odmah na početku drugog dijela trener Kopitelli, s druge strane kod trenera Torresa, trenera Levadije. Zaočekivati je možda čak već sada nekakve promjene na poluvremenu s obzirom na taj težak rezultat za goste iz Estonije. Eto, toliko za sada. Idemo odraditi još jedan promidžbeni blok, pa se vraćamo natrag na Opus Arenu. Još uvijek smo u iščekivanju početka drugog poluvremena utakmice između Osijeka i Levadije. Još jednom podsjetnik, Osijek ima ogromnih 4:1 na poluvremenu. Zagrijavaju se pomoćni igrači Osijeka koji su naknadno došli na travnjak, a pogotovo se među njima zagrijava Andre Duarte koji se i presvukao, tako da bi vrlo vjerojatno trebao ući odmah na početku drugog poluvremena u osječkim redovima i s time će vrlo vjerojatno obranu malo osvježiti i pojačati Federico Kopitelli za drugih 45 minuta. Evo, vrijedi spomenuti da je Osijek u svojoj 50. evropskoj utakmici drugi puta uspio zabiti 4 pogotka. Do sada je rekordna pobjeda iz ljeta 2017. Osijeka bila protiv Santa Colome iz Andore koja je nastradala s 4:0 na gradskome vrtu. Evo sada 4:1 nakon prvih 45 minuta i prilika možda Osjećanima da postave i koji svoj pokoj europski rekord. S druge strane, Ramon Mjerez je postao najboljim strijelcem Osijeka u povijesti u europskim natjecanjima s obzirom da je sada stigao do brojke od 4 zgoditka i tu se pridružio Muzaferu Ejupiju i postao je prvi igrač koji je zabio hat-trick za Osijek na jednoj europskoj utakmici. Inače, to spominjana utakmica protiv Santa Colome koja je završila 4:0. Muzafer Ejupi je i na tom dvoboju zabio jedan od ta svoja 4 osječka pogotka. Eto, malo trivije, dok iščekujemo početak drugog poluvremena. Gosti iz Talina su prvi koji stupaju na travnjak. Vidjet ćemo hoće li kod njih biti zamjene. Čini se da hoće. Tamo se malo žešće zagrijavao Mihael Schjening Larsen, a također i Robert Kirs. Schjening Larsen već se vidi tamo na semaforu 4. suca da je zamjena broj 2 za broj 3. To znači da Eitor izlazi iz igre. Pojačat će obranu Kuro Torres sa Schjeningom Larsenom. A evo i Osjećana. Pa da vidimo, Stjope Mkrčana nema na travnjaku. Ali nije on jedini koji još nije izašao na travnjak. U međuvremenu obavljene su i te dvije zamjene kod Levadije. Izašao i Felipe Felicio koji je na kraju prvog poluvremena šepao, a ušao umjesto njega Robert Kirs, napadač. Sada će se obaviti i ta osječka zamjena. Stjope Mkrčana nema u nastavku. Nastavlja dalje Andre Duarte. Stjopa Mkrčan zaradio je žuti karton u 29. minuti, pa lako moguće da je Kopitelli razmišljao unaprijed s obzirom da je to jedini požutjeli kod Osijeka, ali isto tako treba napomenuti da Mkrčan nije igrao na generalnoj probi protiv Daca Dunajske Strede, slovačkog kluba i potencijalnog protivnika Osijeka u idućem kolu kvalifikacija. Upravo zbog ozljede ovi ostali momci su na toj generalci participirali, pa moguće da je to i štedi još malo Mkrčana Kopitelli prije
žestokog ritma koji slijedi Osječanima od idućeg tjedna. A nadaju se da će u tom žestokom ritmu Osječani ostati što je moguće duže. Naravno, to bi prednijevalo da Osijek dugo ostane i u Europi. Počelo nam je drugo poluvrijeme, dakle dvije zamjene kod Levadije, jedna kod Osijeka. Izbacio je loptu van Burama Fomba. Njemu i Eitoru brojne probleme napravio je Ramon Mjerez u prvom dijelu. Inače, spomenuli smo te učinke Mjereza u Europi. Prošle sezone, jedan pogodak na prvoj evropskoj utakmici na Opus Areni protiv ZTA iz Zalaegerszega, mađarskog kluba. Mjerez, izborio se Mjerez za loptu, Mjerez i dalje, Mjerez pada, prekršaja nema, aut za Levadiju. Čudi se Mjerez zašto nema prekršaja. Gledamo još jednom taj duel između njega i Mavretića. Mjerez petom kroz noge. Jugović šalje loptu prema Matkoviću, Matković glavom. Soldo. Još uvijek ostaje lopta kod Osječana. Jugović. Soldo ostavljeno petom za Jugovića, ali Schöning Larsen bio je tu bliže toj lopti i pokušavaju sada Estonci brzo izaći preko samozatajenog Richija Musabe, kojeg nismo spominjali previše u prvome dijelu. Odličan obrambeni posao odradio je Jelenić. Kaže danski sudac da je napravio prekršaj, međutim puštena je prednost, ali Jelenić je postigao ono što je htio, spriječio je brzu tranziciju Levadije. Službena brojka je upravo obznanjena da je 8028 gledatelja na tribinama Opus Arene na osječkoj premijeri u novoj sezoni. A mi gledamo još jednom kako to Ramon Mjerez prodaje tunele malicima po Opus Areni. Kuro Torres definitivno ne može biti zadovoljan sviđanim u prvom poluvremenu, iako je nakon prvih 7-8 minuta bio itekako sretan nakon ranog vodstva Levadije, no onda na scenu stupa Ramon Mjerez. Eto, nešto malo više od 8000 gledatelja na Opus Areni, koja prima otprilike 13. A prva iduća domaća utakmica Osječana bit će u prvom kolu Supersport HNL-a. Četvrti kolovoza protiv povratnika u ligu Šibenika. S obzirom na Mjerezovu statistiku protiv Šibenika, nitko ne bi bio sretniji da se Mjerez proda u ovom prijelaznom roku od samih Šibenčana. S obzirom da im se Mjerez nazabijao, oni su mu bili najčešća mušterija. Ali evo, i ovi iz Levadije nisu baš pretjerano sretni. Mjerez ovaj puta u zaleđu. Borbeni Jugović pokušava uzeti loptu. Nema prekršaja nad Musabom. Pušić to šalje naprijed prema Matkoviću. Vratit će se lopta do Valnera. Vraća loptu unatrag Fomba skroz do svog vratara Valnera.
5 minuta igre je za nama u nastavku. Za sada mirnih 5 minuta. Mavretić, lopta kroz sredinu. Kirs na stranu, to gura odmah iz prve, ide ubačaj. Jakovljev će uhvatiti tu loptu. Schöning Larsen. Mavretić. Ainsalu. Joao Pedro. Gura to dalje na desnu stranu do kraja. Gdje je Tur uz out liniju. Tur. Musaba. Musaba šalje loptu na krilo. Kruže Estonci oko osječke ekipe, međutim ne mogu se približiti golu Nikole Čavline. Jakovljev je sada ušao u sredinu. Mavretić tjera ga Soldo prema centru. Schöning Larsen. Schöning Larsen pokušava kraj dvojice, neće uspjeti proći. Gedeš na pravom mjestu, strijelac tog četvrtog pogotka Osijeka ujedno i svog prvog u osječkom dresu. Schöning Larsen uhvatio u raskoraku Jakovljeva. Dugo je Levadija držala posjed, međutim nije uspjela ništa konkretno učiniti. S obzirom eto na kretanje rezultata na terenu, evo i prilike da ispričamo još jednu anegdotu. Kako je nastala Levadija? Svi vi koji ste pratili rukomet u zlatnim danima SEHA lige, bili ste upoznati sa klubom Meškov Brest iz Bjelorusije, koji je gospodin Meškov osnovao i nazvao po sebi, pa je tako Levadiju osnovao izvjesni ukrajinski biznismen Viktor Levada i nazvao je po sebi. A ovdje Čavlina, majstorski čupa, udarac Mihaela Ainsalua. Ainsalu je tamo i u prvom poluvremenu zaprijetio iz daljine. Čavlina je taj udarac odbio. Ovo je prva prava obrana, teška za Čavlinu u osječkom dresu. Udarac iz kuta za Levadiju, u gužvu ide ta lopta i preko gola to šalje Burama Fomba. Inače, u međuvremenu je Rijeka završila svoj nastup u Rumunjskoj protiv Korvinula. 0-0 bez pogodaka. A u ovim trenucima na Max Sportu 1 igraju Hajduk i HB Tršavn na splitskom Poljudu. Tamo je utakmica tek počela prije kakvih 10-11 minuta. Rezultat je za sada 0-0. Traži Schöning Larsen da mu netko od suigrača priđe. Na kraju se odlučio dati loptu Mavretiću. Petson je stao u srce obrane nakon što su dosta plivali Fomba i Eitor u prvom poluvremenu. Fomba pod pritiskom. Ide to ispucati. Matković uzeo skok. Nea Šmić lijepo se riješio Ainsalu, a odmah Soldo. Doće do lopte Pušić. Pušić ništa na kraju. Pričekao, dočekao svoju situaciju Joao Pedro i iznio loptu. No tu je i Matković. Neka vas ne čude ovi klizeći startovi mladog Antona Matkovića. Donedavno je, vjerovali ili ne, igrao stopera. Prije dolaska u seniorski nogomet. Prejaka lopta za Soldu.
Naravno, kad kažem donedavno, računajte otprilike prije godinu i po dana, dvije, da je još Matković igrao i u obrani. Ainsalu. Duga lopta na Schöning Larsena. Uspio to gurnuti prema Jakovljevu, no beskompromisni Jelenić. Pravo vremeno kliže. Izbacuje loptu. Joao Pedro šalje loptu u sredinu, Schöning Larsen točno Čavlini u ruke. Duga lopta naprijed ide na Ramona Mjereza. Hita i Jugović u sredinu. Mjerez. Mjerez 1-1. Mjerez i dalje. Odbila se lopta od bloka do Matkovića. Pokušava to Matković iskontrolirati. Joao Pedro pod naletom Mjereza uspio sačuvati loptu. Na kraju ništa od brze tranzicije Estonaca. A i ostao je tamo Matković kratko na travnjaku, pridigao se umeđu vremenu. 11 minuta igre je za nama u nastavku, rezultat istovjetan onome iz prvog poluvremena. Imamo samo situaciju u 53. minuti kada je Ainsalu opalio iz daljine, a Čavlina majstorski obranio. Ainsalu na stranu prema Schöning Larsenu. Dosta ga se koristi od kako je ušao na poluvremenu. Jakovljev. Schöning Larsen. U sredinu ide ta lopta prema Joao Pedru. Joao Pedro u 16-tercu. U peterac šalje tu loptu. Uspio je tamo Duarte. Uči ispred Krisa. Lopta je za Levadiju. Prekršaj ovdje sviran Ramonu Mjerezu, no dobro, nije to Pušić najbolje očistio. Jakovljev, Jakovljev ulazi u sredinu, oštra lopta koja prolazi kroz peterac, ali na svu sreću nema nikoga u zelenim dresovima. Da skrene loptu prema golu. Nema puno prilika u nastavku, ali sve ono što smo vidjeli je u pravilu bilo strane Estonaca. Mavretić. Fomba za Schöning Larsena. Jakovljev. Jakovljev i dalje. Ainsalu. Uspije samo produžiti loptu dalje na stranu prema Turu. Tur. Tur gađa u blok. Biće udarac iz kuta za Levadiju. Joao Pedro otišao izvesti udarac iz kuta. Joao Pedro kratko do Mavretića. Evo mu prilike za ubačaj. Joao Pedro u 5 metara. Međutim, ništa tamo kraj Jelenića. Neće proći i bit će samo ispucavanje za Čavlinu. Duarte se sprema izvesti ovaj gol out. Prema Čavlini. Čavlina za Soldu. Ide lopta naprijed. To će ipak pokupiti Fomba. Već je tamo bio spreman Mjerez. Dati se u puni trk ako slučajno Malicu lopta pobjegne. Ali evo sada prilike za Musabu da povuče na lijevoj strani. Musaba, Musaba na desnu nogu. Blokiran je Richi Musaba.
Matković je dobio loptu naprijed. Još jedna nabijena lopta prema Mijerezu. Prekršaj je napravio Pušić nad Schöning Larsenom. Platio se pritisak Osjećanima, Mijerez je oduzeo loptu. Dosta je tu Jugović pomogao u tome. Međutim, Mijerez sada ostaje bez lopte i bez prekršaja, no vrlo brzo je to završilo u autu. Nekoliko zvižduka s tribina, međutim, sve će se brzo zaboraviti i nastavit će se igra dalje. Mijerez je tu dobacio par sočnih rečenica. Zaboravit će se ova situacija vrlo brzo, nastavljamo dalje. I bježi lopta Nejašmić u aut. Jedna takozvana neprisiljena pogreška Darka Nejašmića. Vrlo brzo Osjećani uzimaju loptu i izbijaju prema centru. Tamo je Mijerez napravio prekršaj nad Fombom. Pokušat će sada danski sudac malo smiriti situaciju. Porazgovarati s Buramom Fombom. Da ne brine, ćemo objasniti da on drži tu situaciju pod kontrolom. Pričekao je tu Mijerez Fombu i onako unio mu se u skok. Inače, u međuvremenu Hajduk vodi na Poljudu s 1:0. Filip Uremović, strijelac je tog pogotka u 19. minuti. Na asistenciju Antonija Kalika. A sprema se i dvostruka zamjena kod Osijeka. Dakle, trebao bi nam se prvi puta u službenoj utakmici predstaviti Brazilac Pedro Lima. A uz njega ući će i Domagoj Bukvić. Sad ćemo vidjeti uskoro umjesto koga. Čini se da će tamo Vedran Jugović put slačionice umjesto Pedra Lime. To će se i dogoditi. Jugović će dati kapetansku traku Ramonu Mijerezu. A izaći će iz igre Anton Matković. Ući će Domagoj Bukvić. Pedro Lima ulazi u igru po prvi puta u službenoj utakmici. Igrač 21. godine iz Brazilije, stigao na posudbu iz brazilskog Palmeiraša. Prvi njegov izlet u Europu je ovo. Igrač sredine terena, a o Bukviću se sve zna. Matković je na klupi, a Bukvić će tamo uz out liniju. Gdje je u stvari bio manje više Matković. Eto, ukupno trojicu igrača uveo je u igru Kopitelli, na poluvremenu Andrea Duartea i sada ovu dvojicu spomenutih. Pušić. Ide lopta unatrag prema Jeleniću. Gedeš natrag prema Pušiću, Čavlina. Ispucava Čavlina, išao je Kirs prema njemu. Eto, od novih igrača koji su stigli u Osijek. Samo da ispratimo ovu situaciju. Ide Gedeš naprijed, Gedeš u 16, Gedeš ništa na kraju. Ipak na kraju prekršaj Gedeša.
nad Fombom. Da, kao što se krenuo reći od novih igrača, eto, Lima je ušao u igru, Jelenić je startao, Soldo i Čavlina su startali. Neće danas zaigrati Nizozemac Rikuenio Kewal, inače prvi Nizozemac u povijesti Osijeka. Zbog ozljede, a Kemal Ademi, igrač s brojem 9 na leđima, koji je doveden kao napadač, za sada je na klupi. To je to što se tiče od novopridošlih igrača za sada ovog ljeta u Osijeku. Na preskonferenciji, ono što se dalo iščitati u najavi ovoga dvoboja, rečeno je da će se tek ovim prvim utakmicama još vidjeti treba li se pozicijski što god još pojačati Osijek kada dođe ovaj pravi natjecateljski podražaj, s obzirom da su ove pripremne utakmice ipak dvosjekli mač. Bližimo se polovici drugog dijela i dalje onih 4-1 iz prvog poluvremena stoji na semaforu. Neašmić na Mjereza, povratna za Neašmića, Neašmić prema naprijed, Lima je tu pokušao istrčati, no na vrijeme je izašao sa svog gola Karl Valner. Inače, povijesno gledajući, hrvatskim klubovima odgovaraju estonski predstavnici, ukupno 8. međusobna utakmica, za sada 6 pobjeda, 1 remi uz gol razliku 18-7 do ovog dvoboja, sad je to na 22-8. Dinamo je u dva navrata igrao sa Florom iz Stalina. Dakle, to su bili prvi i posljednji okršaj hrvatskih klubova s Estoncima. U međuvremenu je Varteks igrao upravo protiv Levadije u sezoni 0-3-0-4. Upisao dvije pobjede u Kupu UEFA, a u sezoni 15-16 Hajduk je izbacio Silamej. 6-2 je bilo za Spličane i ova jedna utakmica je završila bez pobjednika 1-1. Eto, to je taj jedini remi estonskih predstavnika protiv hrvatskih klubova u evropskim natjecanjima. Odlična lopta prema Bukviću. Bukvić ide prema naprijed. Bukvić! Bukvić! Pukla je petarda na Opus Areni. Domagoj Bukvić! Po prvi puta u povijesti Osijek je uvaljao petardu nekome u Europi. Gledamo još jednom kako je Bukvić pobjegao estonskoj obrani, ostao smiren do samoga kraja. Pušić je bio taj koji je odigrao loptu prema njemu. I kroz noge estonskom vrataru lopta odlazi u gol. Eto pogotka Osijeka, a da Ramon Mjerez nije bio uključen u njega. Više nego zadovoljan može biti Kopitelli za sad. Spremaju se s druge strane nove zamjene kod Estonaca. Frank Livak i Aleksandr će ući u igru. A Osijek pokušava učiniti sve što je moguće kako bi riješio pitanje prolaska dalje već u ovoj utakmici. Naravno, gledajući sve skupa, ostalo je još u ovim trenucima otprilike 110 minuta plus sudačka nadoknada igre do okončanja ovog dvomeća. Ali Osijek je na najboljem mogućem putu da ide u treće kolo kvalifikacije za konferencijsku ligu. Jeleniću će se ukazati pomoć.
Nadamo se da je sve u redu s njim. Dok mi gledamo još jednom ovu akciju. Bukvić, Mjerez, Pušić, pa na kraju Bukvić ponovno. Napravljena je ta dvostruka zamjena kod Levadije. Ovo vam je na ekranu Frank Livak. Po lokaciji desno krilo. Izašao je Musaba. Izašao je i Mavretić. A ušli su Frank Livak i Aleksandre. Dakle, krilo i središnji vezni. Aleksandre bi trebao stati na tu poziciju Mavretića. Inače, jedinog Slovenca u Estonskoj ligi, a vjerovali li ne, u Estoniji ove sezone ne igra ni jedan Hrvat. Jedna od rijetkih liga u Europi koja nema ni jednog hrvatskog igrača u sebi. Jelenić je dobio dozvolu da se vrati natrag na teren i ponovno su Osijek i Levadija 11 na 11. Pušić može produžiti loptu dalje, ništa od toga. Eto, za sada najveća pobjeda nad estonskim protivnicima je 6-2 ova Hajdukova iz ljeta 2015. A sada evo Osjećani 5-1 u stvari. Istovjetnu razliku postavljaju za sada na semaforu. Bukvić ide dalje, Bukvić u 16, Bukvić i dalje. Bukvić obranjeno, međutim tu je Mijerez i ništa na kraju. Velika, velika prilika za šesti pogodak u mreži Levadije. Lijepo je ispremiješao estonsku obranu Bukvić. Međutim, nije uspio zabiti Mjerez. Idemo to pogledati još jednom. A evo i zamjene kod Osijeka. Izaći će iz igre Luka Jelenić. Nadamo se da ta ozljeda mala koju je osjetio malo prije da nije ništa ozbiljnija. Krešimir Vrbanac ući će u igru umjesto njega. Još jedan od ovih brojnih mladih igrača u Osijekovim redovima. 19 je godina Vrbancu. A evo nove prilike za Mijereza. Mijerez vraća natrag loptu prema Pušiću u sredinu. Pokušao Pušić vratiti Mijerezu, nije prošlo, međutim napada i dalje Pušić. I bježi lopta Jakovljevu u korner, isplatilo se. Sve ovo Pušiću na kraju, čini se da će on izvesti taj prekid. Da, ostaće on i dalje izvođač kornera kod Osijeka. 74. minuta je dvoboja. Inače, stoperi idu na skok, ali mladi 19-godišnji Vrbanac ostao je kao posljednji igrač tamo sa Jurišićem od traga kao sigurač. Dobar ubačaj u 5 metara, međutim, povukli su se već korak dva osječki igrači, pa su to uspjeli spriječiti Estonci. Ainsalu. Očistio je Andre Duarte. Petson natrag do Valnera koji je imao zaista težak dan u redu na golu svoje momčadi. Duga lopta naprijed, Aleksandra nije prošla. Priča kao Čavlina da mu se približi Robert Kirs. Od svih ovih novaka u redovima Osijeka definitivno najmanje treba predstavljati Nikolu Čavlinu, aktualnog vratara mlade reprezentacije Hrvatske koji se istaknuo prošle sezone na golu Lokomotive. Ovdje je Aleksandar napravio prekršaj. Dobio je po nogama Soldo.
daleko da je to prvi start takav na Soldu na ovoj utakmici. 10-10 što se tiče prekršaja u ovom dvoboju. Još 15 minuta plus sudačka nadoknada. Otvara se prilika za Osjećane po lijevoj strani. Lima. Došao je Bukvić. Bukvić u sredinu prema Pušiću. Međutim, tu je Fomba koji izbacuje van. Otišla je lopta tamo negdje u 15. red tribina otprilike. Dobro raspoloženje na otvaranju sezone u Osijeku. Ide lopta u 5 metara i to je preko gola otišlo. Nešto ima s Osijekom i otvaranjem sezone na Opus Areni. Prošle sezone 22.7. prva utakmica odigrana. Službeno otvaranje Opus Arene. Eto. Godinu i 3 dana kasnije otvaranje nove sezone, ovaj puta s evropskom utakmicom. Prošle sezone to je bio okršaj između Osijeka i Slaven Belupa koji je završio s nevjerojatnih 6-1 za Osijek. Prvi pogodak na utakmici zabio je Ramon Mjerez, a među strijelce upisao se i Bukvić. I to vjerovali li ne, tada je zabio 5. pogodak na utakmici kao što je to napravio i večeras. Pa eto, do kraja utakmice možda Osijek izjednači taj rezultat, pa možemo pričati i o tradiciji otvaranja sezone za Osijek na Opus Areni s rezultatima 6-1. Onako, teniski gledano. I to u periodu dok se igra jedini ATP turnir u Hrvatskoj. Aleksandar vraća natrag loptu u posljednju liniju prema kapetanu Petsonu. Ainsalu. Aleksandar. Schöning Larsen. Vraćeno u sredinu prema Brazilcu Aleksandru. Jakovljev. Jakovljev vraća unatrag. Ainsalu, igrač opasnog, snažnog udarca iz daljine. Drže loptu Estonci, međutim nema ideje kako doći do prilike za udarac. Pravovremen start Roka Jurišića koji izbacuje loptu ispred tura u aut. U međuvremenu je Hajduk poveo i s 2:0 protiv HB-a iz Toršavna. Marko Livaja s bijele točke. Tako da eto, čini se kako će ovo biti većinski uspješna večer za hrvatske predstavnike u Europi. Smiješe se 2 pobjede uz remi Rijeke u Rumunjskoj od 0-0. Inače, nešto ranije sam spominjao da je generalnu probu Osijek odigrao za ovu sezonu protiv slovačkog Daca iz Dunajske Srede. Izgubio s 3:2, zanimljivo pogodkom Ladislav Almašija do jučerašnjeg igrača Osijeka u 90. minuti, no dobro. I
da bi Dac mogao biti protivnik u trećem kolu kvalifikacija za konferencijsku ligu Osjećanima, jer se ovaj par križa s onim Daca. No ono što treba napomenuti da je Dac u Azerbajdžanu potučen do koljena 4-0. Zira je slavila protiv Slovaka. Tako da eto, 4 pogotka razlike na jednom i na drugom meču. A ovdje Ramon Mieres hita naprijed. Mieres gađa u fombu. S druge strane Čavlina izbacuje loptu u aut. Obavit će se nova zamjena kod Levadije. S brojem 10, Jovan Jakovljev, strijelac tog jedinog pogotka, izlazi iz igre, a ulazi u igru Mark Oliver Rosnup. Ajmo reći krilo za krilo. Zamjena kod Kura Toresa. Rosnup odmah u akciji. Možda je prilika za udarac. Nije uspio doći do lopte tamo. Frank Livak. Ide naprijed Osijek. I na kraju će doći ipak fomba do te lopte ispred Pušića. Sprema se i nova zamjena kod Osijeka. S brojem 98 Šimun Mikolčić će ući u igru. I to odmah sada umjesto Marka Solde. Još jedan mladi Osijekov produkt, Šimun Mikolčić. A svoj debi završio je večeras Marko Soldo. Eto, odmah na startu priprema na prvoj ozbiljnijoj pripremnoj utakmici u Austriji, gdje je boravio Osijek u Bad Kleinkirchheimu. Nastradao je češki Jablonec s 1:0 i Mikolčić je bio strijelac je najljepšeg osječkog pogotka u sklopu priprema. Čvrst start Ramona Mijereza. Na trenutak se uhvatio za nogu Argentinac. To niko ne bi volio da se dogodi. Na kraju ova lopta ne završava u golu. Schöning Larsen je prvo pokušao, nakon toga i Frank Livak. Prvu je skinuo Čavlina, a drugu neka viša sila. Velika prilika za Levadiju da dođe do drugog pogotka na utakmici 84. Ostaje ležati na travnjaku tamo Bukvić, međutim nastavlja dalje Mieres prema Pušiću. Teška situacija za Pušića. Ostaje tamo sjediti na travnjaku Ramon Mieres. Velika njegova partija, pogotovo u prvom poluvremenu. Gereš, Mikolčić,
Uzo je tu loptu, svježi odbrani također s druge strane Rosnup. Zaustavljena igra. Lopta je za Levadiju. Gledamo još jednom ovdje kako je Bukvić bio pokupljen. Nastavio dalje akciju Mjerez, ubacio za Pušića. Koji je tu pokušao ići na sve ili ništa, odmah paliti iz prve. Dosta mirno trenutačno na Osječkoj klupi. Utakmica je manje više gotova. Zna se ko će pobijediti ovaj dvoboj. Međutim, sigurno da je i u ovoj fazi jako, jako bitno s kolikom gol razlikom će otići Osijek na put u nešto hladniju Estoniju. Aleksandre, Fomba, natrag do Valnera na golu. Tu je odmah blizu Mjerez. Ide lopta prema Schöningu Larsenu koji je to uspio primiti, no oduzeli su to Gedeš i Pušić. Duarte. Natrag skroz do Čavline. Mjerez uzeo još jedan skok. Međutim, tu je Burama bio, Burama Fomba bliži lopti nego Bukvić. Nešto više prostora za Mihaela Schöninga Larsena na lijevoj strani. I Čavlina ovdje izlazi na vrijeme. Kupi loptu u ruke. Odmah je ustao Čavlina na noge. Naletio na njega Mark Oliver Rosnup. Dosuđen je i prekršaj za Osijek. S obzirom na trenutačni rezultat na semaforu, dopustit ćete mi malo da odem i korak dva unaprijed. Dakle, Osijeku se otvara i više nego jasan put za prolazak u iduće kolo kvalifikacija, a otvara mu se put možda i za šesti pogodak. Pušić, Pušić malo iznad gola. Ostaje 5-1. Da, ono što sam htio reći, da se Osijeku otvara ždrijeb. S obzirom da eto, na dobrom je putu da prođe Levadiju, nakon toga slijedi vrlo vjerojatno azerbajdžanska Zira. Protivnik za kojeg vjerujemo da ga Osijek može proći, a onda u play-offu, što se kaže, što Bog daje, sreća junačka. Izveden je korner, ide lopta u sredinu, u srce kaznenog prostora Levadije, ništa od toga. Nastavlja se dalje napad Osjećana. Ulazimo u posljednju minutu, dakle posljednjih 60 sekundi plus sudačka nadoknada. Uskoro ćemo doznati kolika će biti ta nadoknada. Ono što treba napomenuti,
u ovim trenucima da iduća utakmica Osijeka je upravo ta uzvratna u Estoniji, a onda nakon toga idućeg vikenda, dakle za kakvih desetak dana to pada otprilike od danas, je i ligaška premijera u Supersport HNL-u protiv Šibenika na Opus Areni. Četiri minute sudačke nadoknade još na Opus Areni. Evo još četiri minute nade za Osjećane da mogu izjednačiti taj bajkoviti start s početka prošle sezone na Opus Areni, kada je tu Slaven Belupo pao sa 6:1. Ali isto tako i sad već ajmo reći tri nešto minute nade za Levadiju da možda može smanjiti taj zaostatak na koliko toliko prihvatljivih minus tri. Aut za Gedeša. Drže loptu Estonci u nogama. Na polovici smo sudačke nadoknade. Ispucao je to na kraju Gedeš u aut. Značeno je zaleđe. Lopta je za Levadiju. Kirs. Schöning Larsen, unatrag prema Ainsalu. Aleksandre, nešto je tu više prostora na desnoj strani možda. Žao Pedro odlučio sve sam završiti, ali evo statistički će Čavlina upisati još jednu obranu na ovom dvoboju. Šalje to Čavlina daleko naprijed prema Mijerezu, koji je izdržao duel sa Fombom i sačuvao loptu u terenu. Mijerez vraća unatrag, Mijerez prema Mikolčiću. Mikolčić za Pušića. Pušić! Malo iznad grede odlazi ta lopta. Odbio je Valner. Šteta. Nakon 89. evo sada i u 94. minuti. Prilika za šesti pogodak igraču s brojem 66 na leđima. Neće Pušić izvesti ovaj udarac iz kuta. Ostaće na kakvih 18-19 metara od gola Levadije. Vrlo vjerojatno još samo ovaj korner imao priliku gledati na utakmici, a onda će biti kraj. Pa da vidimo. Ide to prema Mijerezu, ali neće doći do njega. I označen je kraj utakmice drugog kola kvalifikacije za konferencijsku ligu između Osijeka i estonske Levadije iz Tallina.
pred 8028 gledatelja. Osijek je upisao svoju prvu povijesnu pobjedu da je zabio nekome u Europi 5 komada. 5-1 uz hat-trik Ramona Mjereza i po jedan pogorak Gedeša i Bukvića na ovome dvoboju. Odličan start u novu evropsku avanturu za Osječane i pobjeda odmah na početku. Za brojne debitante u osječkim redovima poput Jelenića i Solde, lijep start kao i za novog trenera Federica Kopitelija. Idemo na reklame. Ostalo nam još samo statistički zaključiti ovaj dvoboj između Osijeka i Levadije. Eto, Estonci ostaju i dalje mušterije za hrvatske klubove. U 8. međusobnom okršaju upisana je 7. pobjeda i blizu smo toga da imamo 5 od 5 što se tiče prolazaka dalje u Europi protiv Estonaca. Evo nam te završne statistike. Vjerovali li ne, na kraju Levadija imala čak više udaraca u okvir gola Osijeka, ali je zato Osijek bio itekako učinkovit, pogotovo u prvom poluvremenu kada je imao 4 od 4. Eto, u nastavku 1 od 3 udarca u okvir gola završila su u mreži Levadije. Eto, toliko što se tiče ove utakmice. Do nekog novog gledanja, poštovani gledatelji, srdačan pozdrav!